Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike osmih razreda. Tema današnjeg sata je svijet u vrijeme hladnog rata, a nastavna jedinica lokalni ratovi i političke krize. Moje ime je Zrinka Racić i ja ću vam danas održati sat povijesti. Ishod današnjeg sata glasi: učenik objašnjava razloge izbijanja lokalnih ratova i političkih kriza, navodi gdje i kada izbijaju lokalni ratovi, te objašnjava razlog izbijanja kubanske krize, arapsko-izraelskih sukoba i iračkih ratova. Prije nešto krenemo na obradu novog nastavnog gradiva, ponovit ćemo gradivo koje smo obradili na prošlom online satu. Za ovu aktivnost potrebna vam je vaša bilježnica i olovka kako bi zapisali i pitanje i odgovore. Dok taj zadatak izvršavate, stopirajte ovaj video i kad izvršite zadatak, nastavite s pregledavanjem. Pitanja za ponavljanje su sljedeća. Navedi barem dva razloga izbijanja lokalnih ratova i političkih kriza. Ukoliko znaš nabrojati više, slobodno ih navedi. Objasni što nazivamo svjetskim kriznim žarištima. Za odgovor posluži se i povijesnim zemljovidom koji se nalazi u prezentaciji. Izdvoji razloge izbijanja Korejskog rata. Objasni tijek Korejskog rata. Navedi uzrok, tijek i posljedice rata u Vijetnamu. Na ovo pitanje odgovori pomoću usporedne tablice. Navedi unutarnje probleme s kojima se susretao SAD tijekom Vijetnamskog rata. Te posljednje pitanje objasni tko je bio Martin Luther King i za što se borio. Ukoliko ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, možemo krenuti sa obradom novog gradiva, a odnosi se na kubansku krizu. Iako su gotovo sve lokalne ratove bile umiješane suprotstavljene svjetske sile SAD i SSSR, opasnost od njihova izravnog oružanog sukoba bila je najbliža i najjače izražena početkom 60. godina, kad je izbila takozvana kubanska kriza. U razdoblju hladnog rata Kuba je postala žarištem velikih napetosti. Godine 1959. na Kubi vlast preuzimaju revolucionari pod vodstvom Fidela Castra. Kuba je postala prva komunistička država na području američkog kontinenta. Sjedinjene Američke Države su željele spriječiti pojavu komunističkih režima na američkom kontinentu. Novčano i vojno, američka vlada je opremila skupinu kubanskih izbjeglica, protivnika Castrova režima, za invaziju na Kubu. Međutim, njihovo iskrcavanje u zaljevu svinja na Kubi u proljeće 1961. godine bilo je neuspješno. Castrove snage svladale su napadače u samo nekoliko dana i time su zadale težak udarac američkim planovima. No to je bio znak i Castru da zatraži pomoć od SSSR-a. U vašoj prezentaciji je priložen zemljovid kojim je označena strelicom, odnosno označen smjer Kube. Sovjetski vođa Nikita Hruščov pružio je Kubi veliku vojnu i novčanu pomoć, ali je na Kubu poslao i nuklearne rakete. Na vijest da je SSSR na Kubi izgradio baze za lansiranje raketa s nuklearnim glavama, SAD je proveo pomorsku blokadu Kube. Time je 1962. godine izbila kubanska kriza. I to se smatra najvećom krizom u poslijeratnom razdoblju, koja je u svijetu izazvala strah od nuklearnog rata. Činilo se da se ratni sukob neće moći izbjeći, te su sve bile veće međusobne prijetnje vele sila nuklearnim oružjem. Upravo te prijetnje nuklearnim naoružanjem prisilile su oba dvije strane na popuštanje. Pregovorima između američkog predsjednika Kennedyja i vođe sovjetske države Hruščova izbjegnut je ratni sukob. SAD je prekinio blokadu Kube, a SSSR je demontirao lansirne rampe i povukao vojnike s Kube.
Tada je uspostavljena i izravna telefonska linija na relaciji Washington-Moskva. Budući da su oba dvije sile posjedovale nuklearno oruđe, vladala je ravnoteža straha. Nakon kubanske krize započela je takozvana politika detanta, odnosno politika puštanja napetosti, ali je i pojačana suradnja između velesila. Vaš sljedeći zadatak za koji će vam opet trebati vaša bilježnica i olovka je da promotrite karikaturu koja se nalazi na prezentaciji i odgovorite na sljedeća pitanja. Prvo bi trebali odgonetniti koje su dvije osobe, odnosno dva državnika prikazana na karikaturi. Zatim, pojasniti o čemu govori karikatura, obratite pozornost na pojedine dijelove. I jedno malo istraživačko pitanje, odnosno istraživački zadatak za vas je da istražite provodi li se i danas nuklearno naoružanje i postoji li možda i danas strah od nuklearnog rata. Za vrijeme dok rješavate zadatak, stopirajte ovaj video. Ako ste uspješno riješili prethodni zadatak, pred vama se nalazi i sljedeći zadatak. U današnjem satu imat ćemo nekoliko zadataka, ali će zato domaća zadaća biti puno kraća. Zadatak je sljedeći. U svoje bilježnice trebali bi odgovoriti zašto je izbila kubanska kriza. U kakvu je opasnost došao cijeli svijet? Prisjetite se pri tome Drugog svjetskog rata i nuklearnog naoružanja, odnosno bacanja atomskih bombi na dva japanska grada Hirošimu i Nagasaki. Pročitati tekst na poveznici i odgovoriti o kome se govori u tekstu. Nakon toga trebali bi usporediti dva teksta. Tekstovi su novinski tekstovi i kad uspoređujete obratite pozornost na nekoliko stvari. Način na koji se govori osobi u oba teksta, koja je to osoba i po čemu je značajna ta osoba. Također pretpostavljate, na fotografiji se nalaze osobe koje su obilježile razdoblje kubanske krize, a to je Che Guevara i Fidel Castro. Za vrijeme dok odgovarate na ova pitanja, slobodno stopirajte ovaj video. Ako ste uspješno odgovorili na pretpostavljena pitanja, možemo nastaviti s obradom gradiva dalje. Pa krenimo sa arapsko-izraelskim sukobom. Židovi su u starom vijeku gotovo u potpunosti raseljeni iz Palestine. Nakon Prvog svjetskog rata počeli su se vraćati u svoju pradomovinu. Stradavanje Židova za vrijeme Drugog svjetskog rata pojačali su njihovu želju da žive u jednoj državi. Prisjeti se što je to holokaust i koliko je Židova stradalo tijekom Drugog svjetskog rata. Godine 1947. rezolucijom UN-a područje Palestine podijeljeno na arapsku i židovsku državu. Promotri zemljovid koji se nalazi u vašoj prezentaciji. Žutom bojom označeno je područje arapske države, a ovom narančastom bojom područje židovske države. Obratite pozornost na položaj grada Jeruzalema. Tada je dogovoreno da Jeruzalem ostane pod međunarodnom upravom. Židovi su tada prihvatili odluku UN-a, dok su je Arapi odbacili. Nesuglasice su počele oko statusa Jeruzalema, jer su Židovi u Jeruzalemu bili teritorijalno odvojeni od matične zemlje, a činili su većinsko stanovništvo. Možete primijetiti na povijesnom zemljovidu da se Jeruzalem nalazi u arapskom području. Godine 1948. proglašena je država Izrael. To je izazvalo veliki otpor Arapa i prouzročilo nekoliko ratova. A ti sukobi traju i danas. Iako nisu onemogućili stvaranje izraelske države, arapske su zemlje odbile priznati. Dok je za mnoge židove stvaranje Republike Izrael bilo ostvarenje stoljetnog sna, za Arape je bio uzrok zbog kojeg su Arapi ostali bez svoje države.
i upravo zbog toga val nasilja i izbjeglica preplavio je Bliski istok. Iako je 1993. postignut izraelsko-arapski dogovor, mir na Bliskom istoku još uvijek nije na vidiku. I jedan zadatak za vas. Zadatak trebate riješiti i proširiti svoje znanje. Vaš zadatak je da pročitate tekst koji se nalazi na poveznici i odgovorite na pitanja. Tekst je na poveznici niže, a pitanja su sljedeća. Što je to cionizam? Za što se zalagao cionistički pokret? Što je Balfourova deklaracija obećavala? Javlja li se cionizam u Hrvatskoj i ako se javlja, od kada do kada djeluje? I što misliš o opravdanosti izraelsko-arapskih sukoba? Također pokušaj otkriti tko se nalazi na fotografiji, odnosno tko je osoba s fotografije. Za vrijeme dok to radiš, slobodno stopiraj ovaj video. I idući zadatak, koji se odnosi također na jedan lokalni rat, a to je Iračke ratove, odradit ćeš sam. Zadatak je sljedeći. Na poveznici trebate pročitati tekst o Iračko-iranskom ratu i odgovoriti na pitanja. Poveznica se nalazi u prezentaciji, a vaš je zadatak da u tablicu, kao što je prikazano u prezentaciji, izdvojite uzroke, tijek i posljedice rata. Tablicu slobodno nacrtajte u bilježnicu. Također, obratite pozornost na povijesni zemljovid. Ako ste uspješno riješili i ovaj zadatak, pred vama se nalazi izlazna kartica sa nekoliko pitanja. Tom karticom provjerit ćete razumijevanje obrađenih sadržaja. Pa krenimo. Koja su bila najveća krizna područja na području svijeta nakon Drugog svjetskog rata? I objasni zašto. Zašto je izbila kubanska kriza? U kakvu je opasnost došao cijeli svijet izbijanjem kubanske krize? I posljednje pitanje, što je uzrok arapsko-izraelskih sukoba? Zašto mir na Bliskom istoku još uvijek nije uspostavljen? Za vrijeme dok izvršavaš prethodni zadatak, slobodno stopiraj video. I kratka domaća zadaća. Vaš zadatak je samo riješiti nekoliko zadataka kviza koje se nalazi na poveznici. Danas ste imali jako puno zadataka tijekom ovoga sata, tako da ste dobili i nagradu zadaću. Za idući školski sat trebali bi ponoviti gradivo koje smo do sada učili kako bi mogli uspješno rješavati postavljene zadatke. Hvala na pažnji. I do idućeg sata. Doviđenja.